Zabilježi imam Tirmizi, imam Ahmed od Enes ibn Malika, da je poslanik sa osam rekao, kaže, iza arad Allahu bi abdin hajden istamelehu. Kaže, kada Allah hoće dobro svome robu, on ga iskoristi. Kalu kejfe je staminuhu, ja Rasulallah. Kažu, a kako to Allah uzvišeni iskorištava čovjeka? Je li u njegovu ličnu korist čovjeku? Allah uzvišeni, to nije potrebno. Kaže, yuwaffiquhu li amelin salih, thumma yaqbiduhu alayhi. Kaže, učini ga uspješnim, omogući mu da čini dobra djela, ili dobro djelo, i usmrti ga na tom djelu.